učinite sve ne biste li zaštitili svoju obitelj, no jeste li zaštićeni od bakterija iz WC školjke? Sada jednim potezom možete spriječiti kamenac koji skuplja bakterije i omogućiti si čistoću koja vas štiti. Jednostavno istisnite disk s gelom. Svakim ispiranjem vaša WC školjka ostaje čista i ne ostavlja mjesta bakterijama. Duck Fresh Disk štiti jednim potezom. Spajanja, tako i tako ne osjeti, nažalost ništa, ali ujutro se primijeti razlika. Probudi se čovjek odmoren, probudi se bolje, probudi se, lakše se pokrene. Po meni najinteresantnije, odnosno najbitnije je to što drži kralježnicu u ravnom položaju, odnosno njezinom prirodnom. Ne upadnete onako ko u vreću, nego vam kralježnica stoji u prirodnom položaju. Na neki način olakšavaju taj trenutak usnivanja i trenutak buđenja. Najveća prednost dormeja je što čovjeku treba manje sna, a jednako se dobro odmori. Ujutro si odmorni nego na svim drugim madracima na kojima sam spavao. Oni su pronašli svoj omiljeni madrac. Što vi čekate? Možda ponudu koju ne možete odbiti? Ovog ljeta pri kupnji Dormeo madraca Aloe Vera, iMemory ili Memory 2+ 12 Fresh na poklon dobivate Memory jastuk vrijedan 269 kuna. Za veće dimenzije madraca poklanjamo vam čak dva memory jastuka. To je poklon vrijedan 538 kuna. Dajemo vam i 30-dnevno probno razdoblje kako bi u potpunosti bili sigurni da ste izabrali madrac koji će poboljšati vašu kvalitetu spavanja, a time i vaše zdravlje. Pitali smo stručnjaka Mladena Miškulina, poznatog ortopedskog kirurga, zašto toliko ljudi danas loše spava i pati od bolova u leđima. Vrlo veliki problemi su sa vratom, kralježnicom i lumbalom. To su najčešći problemi, vezani su uz današnji način života. Kao što smo već rekli, sjedinje za kompjuterom u prisilnom položaju od 10-12 sati, a da se ljudi ne pomaknu. Sjedinje u automobilu, dugačke vožnje, neadekvatna obuća, spavanje na neadekvatan način. Što su sve uzroci koji mogu dovesti do problema sa kralježnicom. Budite li se umorni i u bolovima, vrijeme je da pronađete bolje rješenje za spavanje. Potraga za odgovarajućim madracem možda vam se čini iscrpljujuća, ali time ulažete u trećinu svog života i samo vas jedan poziv dijeli od zdravijih i udobnijih snova. Dormeo savjetnici saslušat će vas i zajedno s vama potražiti najbolji madrac za vas, kako kvalitetom, tako i cijenom. Prije svega mislim, ljudi ne znaju na koji način spavati. Ja na svom osobnom iskustvu, znači koristit ću anatomske jastuke i anatomske madrace, pokušavam ljudima dočarati pa da promijene nešto u tom svom spavanju. Madrac mora biti adekvatan. Znači madrac mora omogućiti kada čovjek legne da u svakom trenutku popunjava normalne fiziološke krivine kralježnice. Odnosno da kralježnica se prilikom sna i prilikom spavanja ne izdeformira. Da ostane onakva kakva treba biti. I to je jedini način, jedina mogućnost da se problemi preveniraju. Dormeo je postavio nove standarde spavanja. Sigurno već znate da vam Dormeo iMemory Silver madrac daje mogućnost biranja mekše ili tvrđe strane. I pri kupnji madraca za bračni krevet ne morate brinuti, jer se unutar navlake nalaze dva madraca koje možete okretati ovisno o tome koja vam strana više odgovara. To je odlično rješenje ako vi ili vaš partner volite madrac različite tvrdoće. iMemory Silver ima i tri zone podrške najkritičnijim točkama tijela, što vas dodatno opušta i omogućava da odmah pronađete odgovarajući položaj. Dajemo vam i 30 dana da isprobate svoj novi madrac i sami otkrijete kako je probuditi se svjež i odmoran. To nije sve. Pri kupnji Dormeo iMemory Silver madraca poklonit ćemo vam Memory jastuk vrijedan 269 kuna. Za veće dimenzije madraca poklanjamo vam čak dva Memory jastuka. To je poklon vrijedan 538 kuna. Dormeo iMemory Silver je madrac koji rješava sve probleme sa spavanjem. Omogućuje vam biranje tvrdoće madraca te najbolju antibakterijsku zaštitu, zahvaljujući impregnaciji srebrom. Može biti vaš već od samo 170 kuna mjesečno. U ovoj ljetnoj ponudi pri kupnji madraca poklanjamo vam i Memory jastuk vrijedan 269 kuna. Uz madrace većih dimenzija poklanjamo dva Memory jastuka. Nazovite naš besplatni broj telefona 0800 2552 i probudite se odmorni i puni energije uz Dormeo iMemory Silver.
Riječane Antoninu i Sanjina upoznali smo prije 2 godine kada su se prije osnivanja obitelji odlučili pobrinuti za zdravi san kupnjom odgovarajućeg madraca. Izabrali su Dormeo. Moja teorija dobrog sna je ta da sam doma spavao na običnom madracu sam, a ovdje spavao na Dormeu sa budućom suprugom i to je teorija pravog sna. Evo ekskluziva, na tom Dormeu ćemo začet malog sinčića. To ja tek sad vidim, kad smo dobili bebu, stvarno sna nikad dosta, ali tih par sati što čovjek odspava, stvarno se može odmoriti. S obzirom na to da sam nakon poroda spavala 2 mjeseca na drugom madracu, sa sigurnošću mogu reći da je spavanje na Dormeo madracu puno kvalitetnije i zdravije. Sva sreća da je odmah s 2 mjeseca počeo spavati cijelu noć, pa smo jedva dočekali da se popnemo gore i da ja spavam nazad na Dormeo, jer ono je baš bilo malo drugačije, stvarno. Antonina je godinama patila od bolova u leđima i zbog toga ju je brinulo kako će izgledati spavanje u trudnoći. Što se tiče mog išjasa, zato sam i kupila Dormeo, iz razloga da mi se ne bi desila neka ukočenje ili tako dalje. I kako sam ostala trudna, to mi je baš bio super pokazatelj kako i šta će se desiti kroz cijelu trudnoću i nakon nje. Evo, mogu stvarno reći da je stvarno super, fantastično. Spavala sam cijelu noć, nisam imala nikakvih problema s onim bočnim spavanjima, nespavanjima zadnjih 2 mjeseca što se cure žale. Stvarno mi je bilo fenomenalno spavat na Dormeu. I 6-mjesečni Moreno već zna kako je lijepo spavati na Dormeu madracu. I na večer prije spavanja isto ga malo ubacimo kod nas, pa se malo šuškamo, malo se mazimo i onda ga prebacimo u njegovi krevetić i to je to do ujutro. I onda mi nastavimo sa maženjem i onda smo svi sretni. Sada možete doživjeti radost doista ugodnog i osvježavajućeg sna. Predstavljamo vam Memory Fresh, novu i poboljšanu verziju najpopularnijeg Dormeo madraca, Memory 2+12. Madrac koji je prema izboru hrvatskih kupaca ocijenjen najboljim u Dormeo ponudi, vratio se u velikom stilu kako bi vaše snove učinio ljepšima i udobnijima. Dormeo je prvi izbor poznatih i slavnih. U svijetu ga promovira Nadija Comaneci. Ona je jedna od najpoznatijih gimnastičarki svijeta, osvajačica 5 olimpijskih zlatnih medalja i pobjednica na 3 uzastopna europska prvenstva. 1976. godine ušla je u povijest sporta osvojivši prvu ikad osvojenu čistu desetku u dobi od tek 14 godina. Danas je ona majka, supruga, poslovna žena i aktivna ambasadorica brojnih dobrotvornih organizacija. When you have a really good sleep, you feel very energized in the morning and ready to go. I have a 6-year-old and he doesn't ask me how I sleep, so I have to sleep well. So when you sleep on a good mattress, you're ready to go and you feel that. Dormeo Memory 2+12 Fresh sadrži sloj memorijske pjene koja se prilagođava vašem tijelu i omogućava vam da dobijete pravu podršku uklanjajući pritisak s kukova i ramena. Njegova posebna EcoSil jezgra omogućava madracu da diše, čime se izbjegava nakupljanje vlage od znojenja, a madrac dugo vremena ostaje čist i bez neugodnih mirisa. Štoviše, jedinstvena kombinacija vlakana tretiranih srebrom i Clean Effect zaštite štiti vas i vaš madrac od grinja, bakterija i alergena. U ovoj posebnoj ljetnoj ponudi prikupnji Dormeo Memory 2+12 Memory Fresh matraca. Poklanjamo vam Memory jastuk vrijedan 269 kuna. Za madrace većih dimenzija na poklon dobivate čak 2 kvalitetna Memory jastuka. To je poklon vrijedan 538 kuna. Dajemo vam i 30 dana da isprobate svoj novi madrac i sami otkrijete kako je probuditi se svjež i odmoran. Raspitajte se i za ostale madrace iz Dormeo linije koje smo uključili u ovu ljetnu ponudu. Prije 2 godine ja sam rekao da ću napraviti sina, evo i to se ostvarilo. I dobili smo dijete prije 6 mjeseci. I evo i sad mogu najaviti da idemo na curicu pa se vidimo za 2 godine ponovo. Otkrite sve prednosti spavanja na kvalitetnom madracu od memorijske pjene. Naručite svoj Dormeo Memory 2+12 Fresh madrac već danas po povoljnoj cijeni od 139 kuna mjesečno. Dajemo vam 30 dana da ga isprobate. Pri kupnji Dormeo Aloe Vera madraca poklanjamo vam Memory jastuk vrijedan 269 kuna. Za madrace većih dimenzija na poklon dobivate čak 2 kvalitetna Memory jastuka. Recite zbogom neprospavanim noćima. Nazovite 0800-2552. I doživite istinski dubok i osvježavajući san na Dormeo Memory 2+12 Fresh madracu.
On je poznati hrvatski ortopedski kirurg i nekadašnji vaterpolski reprezentativac. Kad nema redovita savjetovanja u poliklinici za fizikalnu terapiju i rehabilitaciju, Mladen Miškulin najčešće je u operacijskoj sali u Zagrebu ili u Dubrovniku. U jednom momentu jedna instrumentarka me pitala da li ste umorni, a ova druga je samo odmahnula rukom i rekla ma ono, se regenerira sa svakom operacijom. Evo, volim to što radim i uživam doslovce u tome. Ortopedija ne liječi nešto neizlječivo. Znači, ortopedija vraća ljude u život. Znači, vraća ih u prijašnje sposobnosti. Daje im mogućnost da nastave tamo gdje su stali prije ozljede, odnosno da se vrate u kompletan sportski, aktivni i bilo koji drugi život. Nakon teškog operacijskog zahvata slijedi rehabilitacija, ali i odgovarajući odmor. Nalazimo se u jednoj od naših bolesničkih soba. Za naše pacijente odabrali smo najbolje, zato što želimo da njihov odmor bude najbolji nakon teških operacijskih zahvata. Odabrali smo to mene. Tri operacije i nekoliko sati savjetovanja kasnije, vrijeme je za opuštanje. Prije svega, šetnju u društvu kćeri Marijete. U napornom rasporedu ovog hvaljenog ortopedskog stručnjaka važno mjesto uzima odmor i naravno spavanje. Umor je neminovan. U jednom momentu se čovjek isprazni, znači izgubi baterije, mora doći kući, mora ono što se kaže dignuti noge na stol, malo odmoriti, pogledati malo televizije i na kraju naravno zaspati na dobrom jastuku, na dobrom madracu. To je vrlo bitno. Ono što smo pričali, znači odmor tih par sati, pa nek budu 4, 5, 6 sati, nije bitno, vrlo su bitni u mom osobnom životu, to je smatrano u životu svakog čovjeka. Znači taj san i taj odmor nam omogućuje da sutradan krenemo opet na isti način, istim tempom, istim elanom. Uz takav tempo važno je imati i dobru podršku, barem kad je san u pitanju. Mogu reći da je razlika jako primetljiva. Iako sam ja i do sada spavao na, ajmo reći, nazovi anatomskim madracima, znači krevete, kako što sam rekao, brinem se o tom snu. Imamo, razlika je vidljiva u tome što drugačiji su, drugačije se tijelo modificira pod njima, odnosno oni se modificiraju drugačije po tijelu i na neki način olakšavaju taj trenutak usnivanja i trenutak buđenja tijekom spajanja. Tako i tako ne osjeti, nažalost, ništa, ali ujutro se primijeti razlika. Probudi se čovjek odmoren, probudi se bolji, probudi se, lakše se pokrene. Dormeo vam nudi madrace različite tvrdoće i obogaćene iznimno vrijednim darovima prirode. Dormeo Aloe Vera madrac je anatomski i ortopedski madrac čvrste strukture. Njegova posebnost je i navlaka impregnirana aloe verom. Ljekovita svojstva biljke aloe vera poznata su već stoljećima. Ima blagotvoran i umirujući učinak na vašu kožu. Pozitivno djeluje na imunološki sustav i posjeduje antibakterijska svojstva. Za svjež i odmoran izgled najvažniji je zdrav san, a zdravlje dolazi iz prirode. Jezgra madraca izrađena je od ekosel pjene koja se prilagođava vašem tijelu i omogućava odgovarajuću potporu kralježnici. Pravi odmor za vaša leđa. Prozračna struktura omogućava cirkulaciju zraka dok spavate. Aloe vera madrac je idealan za osobe koje se znoje tijekom spavanja. Umirujući sastojak aloe vere omogućuje vam udoban i neprekinuti san tijekom cijele noći. Osobe koje pate od alergija znaju koliko je važna dobra i pouzdana zaštita od alergena. Madrac aloe vera ima clean effect higijensku zaštitu i antialergijski silikonski sloj koji sprečavaju skupljanje grinja i prašine te razvoj bakterija i gljivica. Aloe vera madrac omogućava vam tako bezbrižan i miran san bez alergija. Vakumsko pakiranje jamči vam higijenu i sigurnost. Pri kupnji Dormeo Aloe Vera madraca poklanjamo vam memory jastuk vrijedan 269 kuna. Za madrace većih dimenzija na poklon dobivate čak dva kvalitetna memory jastuka. To je poklon vrijedan 538 kuna. Zahvaljujući memorijskoj pjeni, Dormeo Memory jastuk uvijek će se vratiti u prvotni oblik, a mrežasta tkanina s bočne strane jastuka osigurava ugodnu prozračnost. Spavanje je vrlo bitan dio čovjekovog života. Čovjek se tijekom spavanja mora odmoriti, a ne ustati umoran. A mislim da tu anatomski jastuci madraci jako dobro stoje i jako dobro pomažu. Raspitajte se i za ostale madrace iz Dormeo linije, koje smo uključili u ovu ljetnu ponudu. Znači, nakon svog pozitivnog iskustva, u svakom slučaju preporučio bi Dormeo madrace i Dormeo jastuk. Priuštite si oazu udobnog i mirnog sna. Naručite Dormeo Aloe Vera madrac. Isprobajte ga u roku 30 dana i budite se naspavani svaki dan. Navlaku madraca obogatili smo aloe verom, koja djeluje umirujuće i pruža vam osjećaj mekoće i udobnosti.
Dormeo Aloe Vera Madrac može biti vaš već od samo 92 kune mjesečno. U ovoj ljetnoj ponudi pri kupnji madraca poklanjamo vam i Memory jastuk vrijedan 269 kuna. Uz madrace većih dimenzija poklanjamo dva Memory jastuka. Nazovite naš besplatni telefon 0800 2552 i uživajte u blagotvornom djelovanju Aloe Vere. Za udobnije i zdravije snove na Dormeo madracima, nazovite nas, posjetite, kliknite ili nas nazovite. Posjetite, kliknite, nazovite, da, nazovite.